grada, to praktički znači da su ljudi iz ovoga dijela grada na obilaznici za 2-3 minute i na ovaj način, nakon Ploča, nakon Zadra, možemo reći da i Rijeka ima autocestu praktički do same obale. Hvala svima koji su radili na ovom projektu, posebno čestitam ministru Butkoviću, Hrvatskim cestama, izvođačima, GMK, kolektoru Euroasfaltu, koji je još jedan fascinantan građevinski projekt, puno vijadukata, puno tunela, nakon druge cijevi tunela Učka, ispada da kad to koje dođemo u Rijeku, držimo govore u tunelima, ali to znači da se Hrvatska snažno infrastrukturno razvija i da je ovo dio našeg plana da ovom desetljeću riješimo sve što je strateški bitno sa mrežom autocesta i mrežom gospodine premijer je rekla da je dignula budnost. Je li to dobro? Je to dobro? Je li to dovoljno dignuti samo budnost? Naravno da su sve naše sigurnosne službe u novom kontekstu velike globalne nestabilnosti, ruska agresija na kraju češkog dana, teroristički napad planica na Izrael, da ima ogromne posljedice ne samo na Izrael, nego na cijeli region Bliskog istoka, reperkusije ovoga sukoba se već osjećaju u zapadnim zemljama. Vidjeli smo ubojstvo profesora u Rasu u Francuskoj, vidjeli smo ubojstvo ovoj švedskih navijača u Belgiji, ovaj terorizam, ekstremizam, munjevito se naslade na ovakvo zbivanje, zato je ključno da sve naše sigurnosne službe budu budne i da prate cijelu sigurnosnu situaciju intenzivnije nego što je to izgradnje ove ceste i činjenice da nije bilo, da nema Zagrebačke obale bez izgradnje ove ceste. Mi smo uspjeli 2016. godine naći financijska sredstva, izgraditi ju i mislim da je to veliko postignuće i za zapadni dio grada Rijeke, koja će sa dovršetkom ove ceste i još ovih 300 metara koji nedostaje do Šabice, koje će grad isprojektirati, a dogovorili smo se da će to izgraditi Hrvatske ceste. Rijeka će biti jedna od rijetkih gradova na Mediteranu koja je uspješno riješila sve svoje prometne probleme.